početka ovog svijeta mi se samo vrtimo u krug. Gdje je sjever, a gdje jug, ko zna? Neka bljeda silueta odilja neostvarenog sna još nije ugasla. Putujem, nema stajanja, o ne. Ko ide sa mnom neka me na putu sustigne, a drugo sve stvar je sudbine. Putujem, nema stanica pada, jer želim barem puni krug oko mjeseca. I ko zna da putu tu je kraj. Za početak kome smeta moja malo razigrana čud, neka se izgubi uz put. I za one što ne vide da se sreća prostire posvud, ja pjevam uzalud. Putujem, nema stajanja, o ne. Ko ide sa mnom neka me na putu sustigne, a drugo sve stvar je sudbine. Putujem, nema stanica pada, jer želim barem puni krug oko mjeseca. I ko zna da putu Dragi gledatelji, danas se nalazimo u Hrvatskom centru u Windsoru sa predsjednikom Maricom Smoljanec i sa Morikom Babić koja je menadžer ovdje. Molim vas, predstavite našu hrvatsku community u Windsoru. Hrvati su kupili ovaj centar. Najprije je bila kuglana koju su oni svojim rukama preradili i napravili hrvatsko središte gdje se mogu svi sastajati. Mi se nalazimo ovdje već 40 godina, uglavnom 41, ali 40 godina će biti otvorenja. Prije nego si se rodila. Imaćemo 40 godišnjicu u oktobru 20 ili listopad, kako hoćeš. Mi smo sada radili i za Windsor i Windsor s nama 40 godina ovog hrvatskog centra. Bilo je 36 članova, sad smo došli na 26. Nažalost, neki su pokojni, neki su izašli, ali još uvijek centar ide dalje. Sa mojim znanjem, Hrvati su dolazili u Windsor još u 30. godina. A ako nije tako, ja se izvinjavam. I prva hrvatska crkva je bila zgrađena, koja je bila na Albert Street tu u Windsoru. Isto prva u Kanadi Hrvatska katolička crkva. Toliko sam saznala da je tako, ako nije izvinjanje za to. I mogu reći da Hrvati u Windsoru su pozitivni ljudi, teško rade, trude se i svoju djecu školuju. I naša djeca su pokazala da stvarno mogu biti dobri građani i dobri ljudi ove sredine. I vjerujem da Kanađani nisu razočarani u nas ko narod, jer do sada smo pokazali, ja vjerujem, dobro. To je moje mišljenje. I koliko ste vi dugo članovi zajednice? Hrvatskog centra 41 godinu. I radili smo sve što je trebalo za u centru, i suđe prali, i podove prali, i sve što je bilo potrebno da bi postajali. Ali to je naša sredina koju smo mi željeli da imamo i hvala Bogu, evo tu smo još i dalje. Uvijek smo imali menadžera koji je bio ili bila Hrvatica ili Hrvat i ko što imamo i sada. To je naša Monika, koju smo sretni smo da ju imamo i sretni smo da ona želi biti s nama. Ja sam se sretna da sam dio Hrvatskog centra. Ja sam počela da radim ovdje oko godinu dana sada i mogu reći da mi je stvarno posao mi se sviđa, pogotovo da mogu da radim sa našim ljudima u kuhinji, imamo tako pozitivnu atmosferu i ja sam počela sada malo više da promoviram Windsor Croatian Center na Facebook i na website, tako da malo krenemo nešto novije sa tehnologijom i vidim da ima dosta već podrške i u tome isto od mladih i nastavljamo da budemo, kao što je Meri već rekla, da dobro je da smo uvijek u sredini i u Windsoru i kako se kaže, involved. Sad sam i ja zavrla na našem, kao na primjer Meals and Wheels, mi pravimo to negdje oko 200, otprilike 200 tih obroka dnevno za ljude koji ne mogu da sebe naprave to u cijeloj okolini Windsora. I tu imamo jako dobar tim žena u kuhinji koji rade i kuhaju i stvarno ne mogu da kažem, samo da kažem sve najbolje o njima. I vikendom imamo neke događaje kao, na primjer, matura 8. razreda, imamo dosta i katoličkih škola i škola, public school škola isto, koje dolaze ovdje još uvijek za njihove mature i naručuju od nas naše domaće makarone, poznate, najpoznatije u Windsoru, i s hranu koju mi njima dajemo po vrlo povoljnoj cijeni, tako da uvijek podržavamo našu okolinu. I sad trenutno, što se tiče 40. obljetnice, da li znate kakve će biti planovi za to proslavljanje ili... Mi se nadamo da pozvaćemo ljude koji su nas podržavali, koliko ćemo mi to moći, uključujući našeg majora Windsora ili makar, ne znam ja, counselors, uglavnom i ljude koji su bili uz nas i mi znamo da su bili i tako. Ja se nadam da ćemo napuniti dvoranu, da ćemo napraviti lijepu feštu i svako je poželjan da dođe koji želi da vidi, da nas posjeti. To će biti listopada 20. I imam nadu da ljudi će to pogledat pozitivno i da je centar ipak 40 godina služio i zaslužio posvećemo svirce, ja se nadam dobru večeru i još ćemo usto, još sad na tom radimo da finaliziramo kako će to biti, ali da ćemo podržati jednu organizaciju koja je daje za, ja mislim da je Bides, za dobro, ja. I tako ja vjerujem da bude sve najbolje. A možete nam još jednom ponoviti Facebook stranicu što vi koristite sada i tako da naši gledatelji mogu da se uključe isto za sve zbivanja što se tiče Hrvatskog centra? Facebook stranica možete pronaći ako stavite Windsor Croatian Center i onda ako kliknete like, to bi nam jako pomoglo i mi bi vam bili zahvalni. A naša website stranica je www.windsorcroatian.com. Dragi gledatelji, danas se nalazimo sa gospodinom Dragom Tuškan i on je predsjednik nogometnog saveznog kluba ovdje u Windsoru, da. I trenutno se nalazimo na jednom pikniku, u stvari, što se slavi Dan državnosti. Isto se, možete nam malo više opisati šta se dešava oko nas ovdje? Evo, danas slavimo Dan državnosti, juče smo imali Carousel u našoj zajednici u Windsoru u crkvi Svetog Franja Asiškog. Danas imamo Dan državnosti i na našom piknik paviljonu na sportskom klubu, Hrvatskom nogometnom sportskom klubu u Windsor. Danas imamo 6 prijateljski mali utakmica između naših juniora, imamo seniorsku utakmicu ovdje, senior igrači 30 i gore i poslije toga imamo Ontario Cup gdje naš senior tim igra, ili bolje rečeno prvi tim sa London Portuguese za Ontario Cup qualification. A inače, eto, to je naš svakogodišnji običaj otkad smo postali nezavisna država da proslavimo Republike Hrvatske. Da, hvala. I trenutno, ja sam čuo da će biti neki turnir koji se osniva 7.7. Možete li nam malo više reći o tome i kako naši gledatelji u stvari mogu da dođu da učestvuju, da budu, gledaju utakmicu ili da se čak uključe svoje timove? Jes, upravo ste, mi ćemo imati ovdje veliki turnir, to je dječji turnir koji se već vodi niz 30 godina. Bilo je malo u zadnje 10 godina, malo je tonalo dolje, ali hvala dragom Bogu, sada smo ipak svi zajedno pokušali da se to probudi i je se probudilo. Imaćemo 56 registriranih timova, što i Southwestern gradova Kanade, bolje rečeno Toronta, Oakvilla, Norvala, Hamiltona, Londona, Windsora, tako isto iz Amerike, Cleveland, Milwaukee, Chicago. Prema tome, imat ćemo blizu 1000 registriranih igrača, poslije razigravat će se sve na Ford Test Track, što je odavde approximately about 3 km, molje ajde kazano 5 km nord ili zapadno ili sjeverno gore. I može se doći, početak će biti u 8 sati je otvorenje sa malim govorima i u 9 sati se već počne razigravanje. Razigravanje će sve biti na Ford Test Track. Poslije toga u večer imat ćemo ovdje, kako vidite, na našem pavionu banket i bit će živa muzika. Prema tome, svi nam dobrodošli, svi ste pozvani i drago mi je da svi se odazove, da se veliki broj odazove. Što kažemo još jedan put, želja mi je da kao svakom Hrvatu, a i sportašu, da se to promira čim više kroz našu zajednicu, kroz naše zajednice, kroz naše naraštaje i našu budućnost. Dragi gledatelji, danas se nalazimo u Windsoru sa internacionalnim svjetskim poznatim umjetnikom, airbrush umjetnikom, Ivan Benić. Molim vas, možete li nam popričati malo o vašem projektu trenutno? Ovo je već okolo 35 godina posla. Kad smo ga prvo izmislili, to je bilo 76. godine smo počeli s time. I sada 2001. smo ga iscrtali. 10 godina je bio bez crteža jer sam htio da se odaljim malo od automotive crtanja i tako sam radio slike na platnu i to. I onda smo se vratili natrag na ovo malo i tako ide. I trenutno iza nas se nalazi auto koji će biti u Njemačkoj, na novi projekat u Njemačkoj što se tiče ove vikenda. Možete li malo više opisati kako je došlo do Njemačke i... U Njemačkoj je već prije 15 godina je bio prikazan i onda je moje ime se, kako bi rekao, je poznato dosta u Njemačkoj, u našoj grupi, to je airbrush. I onda ja sam njima jedan dan poslao malo e-mail da još uvijek crtam u Kanadi i oni se odmah javili, daj pošalji mi nešto, ovo ono, i onda sam čekali su 2 godine da ja se vratim natrag, da ovo malo restauriram i da im napravim projekt za airbrush step by step, i onda oni su meni napravili 5 stranica sada, za iduću sedmicu će izaći u njemačkom jeziku, a posle toga izlazi na engleski da ide preko sveta. To je odlično. I možete li malo opisati o vašoj inspiraciji što se tiče auta i gdje ste našli ideje što se tiče različitih crteža? Ove, kako vidite, možda nešto ima našega osjećaja. Ova uvala je baš iza maloga Lošinja. Ako ste u gradu, u malom Lošinju, pa idete gore po brdu i onda prema Velim Lošinjom, prva uvala je ova uvala, ali neće biti ovakva. Ja ju malo preokrenem. Ali uglavnom celi karakter ove drva, kako god je ovo, sve je to počelo tamo. Inspiracija mora je od jednog jutra što sam ja tamo slikal. Ova objekat ovdje u centru, to je u stvari vaša buduća kuća? Jes, to je moja buduća kuća. Kad malo nahrpim love, onda ću je nagraditi. Ok, pa možemo da dalje otići da vidimo šta još imamo ovdje. Ovdje imamo siluetu od jednog auta, što je sljedeći projekat? Jes, da, to je sada momentalno već 2 i nešto godine, malo ono kad imam slobodnu subotu i nedelju ili kad mi dođe volja i nema drugo ništa da radim, recimo, onda se maknem na moj auto i sad radim već 2 i nekoliko godina da novi od aluminijuma, cijela moja konstrukcija, ideje, sve. Odlično. A sad isto dalje dolazimo do vodopada, ti s vodopada i gdje se oni nalaze? Ovo je mali komad od krka, ali ja sam ga malo preokrenuo i razvukao na moj način, ali počelo je sa vodopadi u krki. I onda posle toga odmah ubacim da meni dođe surrealizam, to je više kompozicija, 3-4 mjesta u Hrvatskoj. Recimo ove kamenje nisu baš nigde da ih, ja sam ih lično vidio, ali u glavi šta je, to ja upotrebim i na kompoziciju ubacim i to mi je Hrvatska. U kamenu. U srcu, isto. Je, u srcu. Da. I sad trenutno još nalazimo se, dolazimo do kraja, do vrata, gdje u stvari je vaš pogled na vaš dom. Tako, da. No, actually, to ti je iz našega doma, recimo iz Grižane, gdje sam kršćen i rođen sam malo dalje od Grižana. I od toga se lepo vidi crkvenica, u noći bi se vidjela ovdje crkvenica i ovo je ovaj novi autoput što ide preko cele crkvenice u Zakovo. I onda od toga opet natrag idem nešto u surrealizam, ovo nam je Krk, otok preko puta crkvenice, ali to je sve isto iz glave. To nije da sam ja neku sliku gledao i da ja to crtam, ali otprilike ono kako se sjećam. Sa svih sela sastale se, sa svih sela sastale se, da pivaju svome rodu i narodu, stare pisme se pozgoru, stare pisme se pozgoru. Vino dole rodni kraju, a tebi je koma raju, a tebi nas i poznaju, a tebi nas i poznaju. Vinodolke, vinodolke, vinodolke se po zboru, zapivajte se po zboru, zapivajte se po zboru. Vinodolke, vinodolu, zapivale se po zboru, o gori i sinjem moru, o gori i sinjem moru. A trenutno se nalazimo u St. Francis of Assisi župi u Windsoru i ovdje je u stvari istovremeno iza nas, kao što možete da vidite, je Carousel of Nations, što se dešava samo jednom godišnje u Windsoru. Ali isto imamo u stvari privilegiju da vidimo specijalni murals od Ivana Benića. Pa možete nam malo pisati o svakoj koji ste ovdje naslikali i koje godine ste u stvari ovo donijeli ovdje? Ok, ovo je... Ovo sam iscrtao 1996. godine i sve skupa ukupno je bilo okolo 6-7 meseci posla sve skupa, sve slike što ćete vidjeti. Ovo iza mene su Plitvice i htio sam ju malo baciti u jesen, da mi ne bude baš sve isto u istim bojama, recimo sve je ljetosno, pa sam htio malo raditi sa jesen i tako da je malo vuče na jesen, kako vidiš. Možemo sad do sljedeće. Ovo, prepostavljam, je Mostar? Jes, ovo je Mostar, da, prije rata. Prije rata, prije rušenja i to ti je, actually, nisu murali, nego je, ovo je na platnu, ovo je slika na platnu, smo rastegnuli i onda smo posle toga smo metnuli leksan, plastiku preko njega, da se ne može skraćati, nije to obični plexiglas, nego je leksan. Onda se dosta potrošilo i na to da se protekta uvek. Sad idemo do sljedeće. Dubrovnik i centar Dubrovnika grada. I tako da kad smo vidjeli, izabrali smo svi ovdje sliku od Dubrovnika, ali meni se nije dalo slikat samo recimo Dubrovnika, samo da izgleda kao postcard ili nešto. I onda sam htio da ljudi baš dobiju osjećaj kako bi bilo da hodaš kroz Dubrovnik. Tako da je kompozicija grada cijeloga, kao što mi cijeli svet ga vidi ovako u levoj strani ili na mojoj desnoj i centar grada, tako da se malo osjetiš kako bi bilo na šetnji. Idemo dalje. Gdje se sad nalazimo? Ovo je Slavonska svadba. Ovo ti je baš moj, ovo je bila prva slika u seriji, naručena. Mislim, sve su bile naručene, a u isto vrijeme ja sam počeo sa ovom, jer je malo više osjećaja, moj tata je iz Slavonije, iz Vrbove, i onda sam iscrtao to i na ovoj kući iza mene piše Vrbova 123, to je naša stara kuća. Adresa, da. Ja, i svadba. I sada ja. A ovo je križišće u Karlovcu, gdje idemo za Zagreb i tako dalje, vidiš, piše tamo Ozalj i Rijeka i Bihać i tako. Isto sve mora vući na moj stil i onda opet sam prekinuo i metnuo sam kulu iza Karlovca. Ja, tako. Zadnje u toj seriji? Zadnje u ovoj seriji, ja, ovo je Cavtac. Ovo smo izabrali jer je baš nekako meni tipični pogled Hrvatske, baš nije ono da su velike građevine, ali malo selo, imamo jako puno malih sela po Jadranu i tako da to je bilo izabrato i tako sam ja to izvukao. vodim ovo kolo. Slušajte moj zapovjed. Ako ne, van iz kola. Desna. Zajedno. I kreni polako. Dragi gledatelji, sada se nalazimo sa Tony i Paul Prša i oni su dva plesača koje smo upravo vidjeli. Možete li nam malo reći o kako ste se vi uključili u ovu organizaciju? Mi smo, naša organizacija Folklor skupina već više nego 30 godina je osnovana i u Windsor i oko crkve smo mi uvijek imali ovaj folklorni skupina i sad imamo mi četiri grupe od 4 godina stara do roditeljskih skupina. Nemo reći koliko sam ja star. Neću ja reći. Ima 88 članova ko plesaju i roditelji pomagu ovako na ovakve stvari kao karusel. I idemo, svaki godin imamo festival u 5. mjesec, ova godina mi smo bili domaćini u Windsor, idući godin bit će u Ottawa. Isto naša skupina, senior group, ide svake godina, zove se 5 kardinala, jer naša folklor skupina je kardinal Alojzije Stepinac se zove i ima 4 druge sastavce i u Chicago, New York, Montreal i Vancouver imaju isto ime. Onda u 4. mjesec mi skupimo se, idući godina će biti u Chicago i za 3 godine će biti u Windsor opet. Odlično. I vi se, koliko sati vam treba da se spremite za jedan nastup? Mi stupimo 2 sata svaki tjedan i kad imamo nešto veći zastup tako i duplo to ako trebamo. Onda svaki sastav barem 10-12 sati na tjedan skupimo i vježbamo. Imate još vi šta da dodate? Što imamo da dodati, osim toga što je ovo naš užitak, mi ovo stvarno radimo iz užitka za oto, nije ovo ništa teško za nas raditi, ali što mi dobijemo od toga je puno više nego što mi dajemo unutra, tako bi htio reći barem. Za našu hrvatsku kulturu nikad nije previše za dati. Dragi gledatelji, sada se nalazimo u Windsoru u United Church of Windsor, gdje će naš mladi momak Ivan Benić, koji će nam u stvari pročitati jednu poeziju koju je on pobjedio u Windsor-Essex County za najbolju prozu za Earth Day. On će isto svirati klavir i imat će koncert ovdje unutra, tako da smo jako, ovo je specijalan u stvari iznos za nas da možemo doći vamo i da vidimo i da čujemo njegovu prozu i njegovu kompoziciju. Možeš nam malo reći kako si pobjedio ovo i da nam pročitaš ovu pjesmu? Moja učiteljica zadnji razred, imao sam projekat da napravim pjesmu. Onda ja sam napravio, moja učiteljica je čitala, rekla je da je jako dobro. I onda imali smo ovo i ja sam rekao, ajde da ovo stavim i da oni vidiju ako je dobro. Onda stavim i evo, najbolje. Možeš sad nam pročitati isto? Mogu. A blanket of sand fills my view. The sand is gray, but the sky is blue. I'm lost in the desert, a bad stroke of luck. I left my map at home, now realizing I'm stuck. As I slowly attempt to approach a sand shrew, a blanket of sand fills my view. I accidentally sneeze and make a very loud sound, scaring the shrew into its hole in the ground. Now I'm truly alone and must find my way before it turns from night to day. A blanket of sand fills my view. I feel thirsty, and a pond appears, as if on cue. I approach the pond, and it seems fairly deep, so I decide to prepare for a leap. But when I dive into the water, preparing for a corkscrew, a blanket of sand fills my view. Odlično. Imate li još neku da nam pokažete? Da, imam ovaj. Writer's block. Napravio sam ovo. Ja nisam znao šta da pišem, onda ja sam rekao, ajde da pišem od neko ko ne zna šta da piše. Evo ti. Thinking of words to write. Thinking long past midnight. Sometimes the words would rhyme, but mostly they just waste time. Different thoughts try to run through my head, making my brain as heavy as lead, hoping that soon I will finish as the daylight begins to diminish. I was thinking of writing about the desert, but to old ideas I don't want to revert. Maybe you can give me a plan to write something not as bland. My mind is truly stuck in an abyss. It's come down to writing a poem like this. Yes, writer's block is truly a fight, trying to find the perfect thing to write. Yet this poem that you just read, that just came out of my head, you may think that it didn't take too long, but that thought is truly wrong, so I must stop for goodness sake, as this poem took 3 hours to make. Odlično. Hvala lijepa I sad ćemo da te čujemo na klaviru isto. Okay. Very much, Ivan, on the guitar. Mark.